Pozdrav svima! Za danas sam vam pripremila nekoliko vježbi u mobilnosti donjeg dijela tijela. Možete ih koristiti samostalno kao zasebnu cjelinu ili pak kao priprema za neki drugi tip treninga. Primjerice, konkretno ove vježbe koje ću vam prikazati super su kao priprema za pistol squat. Sve što vam treba je stolica i vaše tijelo. Pa krenimo! Početna pozicija. Jednu nogu postavi na stolicu, a drugu što dalje nazad i na prste. Ruke su na stolici i radiš pokret naprijed, nazad. Pokret počinje iz stopala stražnje noge. Kod ove vježbe, odnosno prilikom pozicioniranja prednje noge, vodi računa o par detalja. Prva stvar, stopala ide ravno naprijed, odnosno ovaj brid, unutarnji brid stopala, ide okomito u odnosu na naslon stolice. Koljeno prati stopalo. Također, malo se gurni jače, ide što više koljenom preko prstiju. Želimo mobilizirati gležanj prednje noge, s tim da vodi računa da ti se peta prednje noge ne odiže od stolice. Vježba broj 2. Spuštaš petu stražnje noge na pod, opet odižeš i rotiraš stopalo. Pa spusti, pa opet rotiraj. Pa spusti i rotiraj. E sad, kod ove vježbe može se dogoditi sljedeće. Da prilikom rotacije cijelo tijelo prati i da primjerice koljeno ove noge upada unutra. Jedan način kako to možete spriječiti je da prebacite ovu drugu ruku naprijed i sa laktom, odnosno nadlakticom, blokiraš tu nogu da upade unutra. Znači, nastaviš radi stražnom nogom, a s ovom rukom blokiraš. Manji pokreti su ok, ali nemojte dopustiti baš da vas nosi skroz u stranu. Idemo dalje sa vježbama. Spusti petu i dalje blokiraš ovu nogu i sa istom rukom ideš prema stopalu. Ako možeš dotakni stopalo, super. Ako ne možeš, isto dobro. Znači, tu si, drži ovo koljeno što više nazad i vrati se. Znači, tu si i vrati se. Ovo ponovi jedno 10 ponavljanja. Ok, idemo dalje. Radimo ispružanje prednje noge. Znači, stražnju nogu spuštamo petu, ispružaš prednju koliko možeš, obavezno privuci prste prema sebi i drži prsa što bliže natkoljenica. Opet spusti dole i stegni prednju. Dobro. Idemo dalje. Sljedeće dvije vježbe su malo zahtjevnije. Prednju nogu primakni rubu, ne previše, da se ne bi zvrnili. Ruke stavi na sami kraj stolice, znači ispod naslonjača. I zadatak ti je zadnju nogu primakniti naprijed. Ako ti je teško držati odignutu, može biti na podu, ali se ne oslanjaš na nju. I vrati nazad i stegni do kraja. Primakni. Onda izdužite kralježnicu koliko je moguće. Sljedeća faza ove vježbe ili ti progresija je ispružanje noge. Znači, podigni, ispruži i vrati nazad. Ako ti je ova vježba prezahtjevna, ostani na prethodnoj. Isto tako, bilo bi dobro da ispružite nogu i da ostane paralelna sa podom, odnosno stolicom, ali ok, iako je nakošena, odnosno usmjerena prema podu. Ok. Kad ste to napravili na jednu stranu, promijeni nogu i sve napravi na drugu.